Dragi naši, najmlađi i najdraži posjetitelji doma Marina Držića, evo ovim putem vas želim pozvati na sudjelovanje u našoj pedagoškoj likovnoj radionici Svijet Držićevih Indija, koje ćemo vam u vaše domove donijeti virtualnim putem. Naša muzejska pedagoginja Jasmina Runje će vam kroz niz epizoda prikazati Svijet Držićevih Indija, kroz koju ćete usvojiti jednu novu tehniku, ali ne samo to, nego i upoznati se sa likom i djelom našeg najvećeg hrvatskog komediografa. Dom Marina Držića vam zahvaljuje na vašem sudjelovanju u ovoj vrijednoj likovnoj radionici, te se nadam kako se uskoro vidimo u domu Marina Držića. Hvala vam. Dobar dan, dragi polaznici online likovne radionice doma Marina Držića. Već nekoliko godina zaredom dom aktivno organizira i provodi više puta godišnje edukativne, glazbene, dramske, likovne i literarne radionice za djecu. Novonastala situacija sa virusom COVID-19 primorala je širu populaciju ostati kod kuće i pokazala da su izvanredne situacije i događaje uvijek mogući. Međutim, to nije razlog zbog kojeg bi bogata pedagoška djelatnost u domu Marina Držića bila odgođena ili zaustavljena. Dom nastavlja svoje aktivnosti i u ovo nesigurno vrijeme te organizira online likovnu radionicu Papir Mašea Svijet Držićevih Indija. Zbog nemogućnosti održavanja radionice u fizičkom smislu, radionica će se realizirati interaktivno kroz 8 video uradaka koji će biti postavljeni na mrežne stranice doma. Konačni produkti su oslikana zdjelica, zidna pločica u funkciji slike te ogrlica. Nalazimo se u kući u kojoj je živio najveći hrvatski i jedan od najvažnijih europskih renesansnih komediografa Marin Držić, dok je vršio funkciju rektora u Crkvi svih svetih, takozvanoj Domino. Njegova djela Dundo Maroje, Novela od Stanca, Skup, Venere i Adon, Hekuba, Tirena, Pjerin, Arkulin, Grižula ili Plakir, Đuho Krpeta, Pomet, Tripće de Otolče, djela su koja su utjecala na generacije prije nas, kao i na nas same, a nadamo se da će tako ostati i u buduće. Djelo kojem ćemo mi posvetiti posebnu pozornost je Dundo Maroje, u kojem u prvom prologu negromant Dugi nos spominje 4 Indije, Velicijeh, Malijeh, Novijeh i Starijeh. Indijama su bili fascinirani mnogi, smatrali su se zemljom bogatstva, mudraca, čudnih životinja i čarobnjaka. Pitamo se koliko je zapravo Marin Držić znao o Indijama. On je spominjao imaginarne Indije i upravo je to polazišna točka naše radionice. Tehnika kojom ćemo se služiti na našoj radionici je likovna kiparska tehnika papir mašea. Papir maše u prijevodu znači sažvakan papir. To je kaša papira i ljepila. Što se tiče povijesti ove mase, u drevnom Egiptu su se posmrtne maske radile od preteče ove mase. U Kini su se od ove mase radili vojni oklopi. Bila je poznata na Dalekom istoku, u Perziji i Japanu. Tek u 17. stoljeću ova tehnika dolazi u Europu. U Europi se ona koristi kao jeftina masa te alternativa, to je zamjena za malter i kamen. Tehnika se kasnije širi u Rusiju negdje krajem 17. i početkom 18. stoljeća. Nakon toga gubi se interes za nju i njezina popularnost se ponovo vraća tek u 21. stoljeću. Dva su načina izrade papir maše mase. Prvi način je jednostavniji, kada komadiće papira iskidamo, potopimo ih u ljepilo i tom masom ljepimo, tj. Oblažemo određeni predmet koji smo unaprijed pripremili, kao što je na primjer lopta, balon itd. Drugi složeniji način ćemo mi primjenjivati na našoj radionici. On kreće ovako. Komadiće papira, tj. Kartona, najbolje ovoga za jaja, iskidamo na sitne dijelove i ubacimo ga u određenu posudu. Prokuhamo vodu u kuhalu i prelijemo, znači prelijemo do vrha tu komadiće papira. Nakon toga uzmemo cjediljku, kroz nju iscijedimo višak vode i štapnim mikserom još jednom tu masu dobro usitnimo. Nakon što smo masu usitnili,
uzmemo krpu ili nekakvu tkaninu i još jednom je dobro procijedimo. Nakon što smo dobro procijedili masu, u nju dodajemo ljepilo, mi ćemo se služiti drvofiksom. Vrlo je važno da masa koju smo napravili bude kompaktna, da bude poput gline. Znači, njome se služimo kao što bismo se služili sa glinom. Prednost ove tehnike je njezina dostupnost i jeftina i zbog toga što je vrlo jeftina. Ovom se tehnikom koriste djeca u školama jer je izrazito dobar primjer reciklaže. Materijal koji je nama potreban za rad na našoj radionici je plastična posudica, možemo biti najbolje da imamo dvije će nam trebati. Zatim cjediljka kroz koju ćemo cijediti višak vode. Nekakva tkanina, mi smo uzeli običnu krpu. Štapni mikser. Drvofiks. Jedna žlica. Posudica plastična je najbolja koju možemo hermetički zatvoriti. Kasnije ćemo vidjeti zbog čega. Brusni papir. Bolje je malo sitniji. Sitnije gramaže. Mi ćemo se koristiti akrilnim bojama. Ako imate tempere, možete naravno i njima se koristiti. Crni marker. Jedna obična olovka. Zatim čačkalice. Komad najlona. Možete nekakvu običnu najlonsku vrećicu. Selotejp može biti papirni ili obični, ovisi koji imate, oba dva mogu. Zatim jutena ova špaga. Kistovi. Lak kojim ćemo sve prelakirati. I kuhalo za vodu. Danas smo naučili ponešto o djelatnosti doma, zanimljivost i držićevog dijela Dundo Maroje, te o tehnici, kiparskoj tehnici papir mašea. Sljedeći put prelazimo na realizaciju i izrađivat ćemo našu papir maše masu. Do sljedećeg puta lijep vam pozdrav i vidimo se!